pozor Hrvatskoj državi, vladi i veleposlanstvu. Nacistička nizozemska obavještajna služba AIVD čini zločine protiv čovječnosti nad nekim svojim građanima i članovima njihovih obitelji, ubija neke članove obitelji u neriješenim ubojstvima i vrši individualni genocid nad nekim članovima obitelji. Nezadovoljan time, AIVD daje lažne izjave carinskim vlastima zemalja kako bi neke članove obitelji tretirao kao krijumčare oružja ili droge. AIVD je centar laži, kleveta i neprijateljstva prema čovječanstvu. Nizozemska država, vlada i policija štite ove ubojice. Ako nizozemska država misli drugačije i ima hrabrosti, treba nas odmah tužiti i podnijeti kaznenu prijavu.